predsjednički kandidat, onaj koji skupi potpise, ovo, mislim, ovo je smiješno, kakvi predsjednički kandidat. Ali po kojem to zakonu je bilo tko od njih sada predsjednički kandidat? Dobro, ali idete nema ni jednog predsjedničkog kandidata. Ići naravno da ćemo ići u prikupljanje. Naravno da ćemo ići. Ali kandidat za predsjednika je samo onaj koji je prikupio potpise. Ovo drugo ništa, običan građanin koji bilo koji. Možete otići na placi, neko pita, a vi ste predsjednički kandidat. Nisu oni nikakvi predsjednički kandidati. Dakle, nisu jasni. Što očekujete, dakle, od predsjedničkih izbora? Je li to platforma za širenje vaših političkih stavova ili doista očekujete da će građani ovaj put drugačije glasati? Znači, ako prikupimo potpise, znači ja ću biti potpuno suprotni kandidat od svih drugih, jer svi drugi kandidati žele biti ti konobari predsjednici, znači koji ne odlučuju ničemu, potpuno je svejedno da li otvaraju usta, ne otvaraju, znači ništa. Moj prijedlog će prema građanima biti isti kao i 2019. godine. Znači promjena iz parlamentarnog sustava koji je kriminalan, samo korupcijom se može postati, znači i premijer i to, u onaj izravni gdje građani biraju ono ko vodi državu. Znači prelazak u predsjednički ili polupredsjednički sustav. Znači to će biti jedini moj, znači samo to. I nakon, ako mi građani daju dovoljno povjerenja, idemo u referendume, mijenjamo ustav i idemo u onaj čisti, istinski, neokaljani sustav, a to je predsjednički sustav. Znači, nakon što pobjedite na izborima, onda ćete ići na referendum ili idete svakako na referendum? Nema, ako ne pobjedite, ne možete ići na referendum. Onda kakav referendum ima smisla? Znači, nema nikakav smisla. Pa ima smisla za nekog ko bude u tom trenutku? Pa, znači, ja i tako neću moći uživati taj predsjednički mandat, zato što će trebati najmanje 4 godine za provedbu referenduma, za odobravanje, za izmjenu ustava i tako dalje. Znači, tom će uživati netko iza mene. Dobro.